Pozdrav svima! Danas ćemo popričati o prometnoj povezanosti naselja u zavičaju. Pa krenimo. Cestama i željezničkim prugama povezani su dijelovi naselja i naselja međusobno. Takve izgrađene trase, odnosno možemo reći pravci, kojima se kreću prometna sredstva, nazivaju se prometnicama. Za putovanje brodom ili zrakoplovom nije potrebno graditi prometnice, već početne i završne točke, pomorsku ili morsku luku, ili za zrakoplove zrakoplovnu luku. Ceste unutar nekog naselja najčešće se zovu ulice. Pa ćemo malo ponoviti ono što smo već naučili. Osnovni dijelovi ceste unutar naselja sastoje se od kolnika i pločnika. Pješaci hodaju pločnikom, a vozila se voze kolnikom. Davno prije, kada su ljudi za prijevoz koristili kola, tada je nastao taj naziv kolnik od kola. I dan danas ljudi kažu za automobile kola, idem u svoja kola. Danas je većina cesta asfaltirana, a neasfaltirana cesta izvan naselja naziva se bijela cesta ili makadam. Ceste koje povezuju naselja prema kvaliteti dijele se na obične ceste i na autoceste. Autoceste su kvalitetnije i za njih se plaća cestarina. Vi ćete još danas samo zapisati ovaj plan ploče. Napisat ćete naslov prometna povezanost naselja u zavičaju, te zapisati prometnica, izgrađena trasa kojom se kreću prometala. A prometnice dijelimo na ceste i željezničke pruge. Kod cesta imamo tu bijelu cestu, makadam, asfaltiranu, asfaltnu, te autocestu i gradsku. Pomorska i zračna luka, početne i završne točke za prihvat prometala. Autocesta je najbrža i najmodernija cestovna prometnica koja povezuje naselje. Pročitajte još sav sadržaj na 82. i 83. stranici udžbenika, te idemo pogledati kako to izgleda iz zraka. Sve ovo što vidimo ovdje je cesta, jel tako? A ovo što vidimo, ovo je slika preko Google mapa, Google karti našeg grada Županje. Ako malo bolje promotrite, ovdje se nalazi trg glavni, ovdje je naša škola i ovdje imamo dio, vidimo Savu. Vi pokušajte naći nešto drugo, možda i svoju kuću. To ćete svakako moći bolje vidjeti kada budete radili svoj drugi dio praktičnog rada. Pozdrav i